Thank you.
Gospodine zapovjedniče, možemo pozdravljati za svečanu prisegu. Gospodo, gardisti i gardistkinje, pozdrav domovini! Ja prisežem da ću vjerno i časno izvršavati dužnosti koje se od mene pripadnika Hrvatske vojske zahtijevaju i da ću savjesno i odgovorno pokoravati službenim naredbama i zapovjedom. Prisežem da ću i žrtvu vlastitog života štititi i braniti svoju domovinu. Hrvatsku, njezin suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i sve njezine građane. Svjestan sam i upozoren da ću u slučaju postupanja protivnom svečanoj prisegi snositi zakonske posljedice. Gospođice, gardisti i gospodo gardisti, sretno vam bilo.
pripadnicima naše 164. brigade, koji ste imali čast i zadovoljstvo dati prisegu u suverenoj i neovisnoj svojoj domovini, državi Hrvatskoj. Za nas, 15. siječnja, dan povijesti i dan budućnosti, prije svega hrvatskog naroda i svih drugih naroda građana Hrvatske koji smatraju Hrvatsku svojom domovinu. Pred nama svima, hrvatskim vojnicima, još uvijek je ostala osnovna zadaća da naša Hrvatska ne bude samo neovisna, nego i slobodna. Svjesni smo svi težine zadaće, ali i uvjereni da ćemo je uspješno izvršiti. Živjela nam naša domovina, suverena i slobodna država Republika Hrvatska. Živjela! Video, hoćeš sliku. May I introduce the brigade commander and his deputy to you. Brigade commander, Mr. Baric. Deputy Šarić. U teškim uvjetima uspije sve platio hrvatski narod. And this hotel and this work. Odsutno 14, opravdano. Raportira satnik Brkač Milan. Naselja, ovo mjesto gore kakva podnože prema nama. Dva i pol kilometra do 3 ovog polja, 16 kilometara u ovom
Jesi gledao, ti možeš procijeniti gdje bi otprilike ovo moglo biti sada poveći? Jebem ti Šime, mat se popija svi viski. Viski u njegu pomoći. You'll go. Vidio. Ti si moj prijatelj. Okej. Neke stvari moraš gospoda. Idemo. Evo ja ću vas predvoditi prvo. Da. Ne nosite to ovako. Morali da štitimo ova mjesta i vi ste sad vidjeti ovo. Stavate da bude... Rekao da ja malo provociram. Ti bić, je li je imao najbolji bataljon dolje? Neke stvari se moraju znati. Ja nisam želio. Niko živ ne. Sve znam, mi idemo aerobazu. Mi vama sve javljamo. Sve podatke si dočemo. Dobro. Kako god dođi kod njih, samo sam praćemo. Mame. Znači da on smatra da je to oružje bez... Gledaj, da se dali hrane za njih.
zatečen svim ratnim nevoljama, medijski je tranzitno zakinut. Biograd je skrbio za mnoge prognanike koji su morali napustiti svoja vjekovna ognjišta pred naletom srbočetničkih hordi. Očekujući što brži, bezbolniji povratak svojim uništenim i opljačkanim domovima, prognanici su bili privremeno smješteni po raznoraznim turističko-ugostiteljskim objektima. Sa svim tim nedaćama gradu i okolici nesebično pristizala humanitarna pomoć međunarodnih udruga i pojedinaca, koja se očitovala u hrani, obući, odjeći, medicinskoj opremi ili na neki drugi način. U sklopu što vjernijeg stanja pojedinih dijelova Lijepe naše, grad su tijekom Domovinskog rata posjetili predstavnici vlade i čelnici političkih stranaka Republike Hrvatske. To su moji prijatelji sa mnom. Je tako? Odlično. Mora. Pripiši mi da ne pije. Slavonci su mi isto rekli. Pa onda koje majice, pa onda ove, da su dobre ove, ali i one njemačke nove koje su putrane, jeli? Za zimu. Evo, tiče povratka stradalnika na svoja područja i da ne damo svoje, tu isto nema stranaka. A ono drugo neka svak proba kako može bolje ponuditi. Opet je sve za interes Hrvatske. Sukoba u strankama mora biti. Molim? U miru. U miru. U tolerantnosti, u miru, pa ne, valjda će rat svršiti. Šta vi kažete? Kažete vi nema gospodine Savka, po vašem mišljenju hoće li biti još? Čekaj, hoću ako me neće snimat. Ja ću vam sve reći šta god ne pitate. Ne može sliku, samo to. Smijena lica, to je lipo smijena. Što mene? A ideš tamo. Jesi lip? Slika. Nisam ni sanjala, ni razmišljala da jučer došli iz Šibenika, ću sad činom prilika, da ćemo sanirati tako da ćemo tražiti reviziju projekta na dvoslojne krovove. Tako da znate, to je naš imperativ, recimo izvođaču koji treba izvršiti popravak. Mi dajemo sredstva za popravak, ali onda i uvjetujemo dvoslojni krov jer ovo je nešto nevjerojatno. Da, ovo... Slušaj, nemojte ih puno gradonačelnika, ja sam gradonačelnik tek 24 ure. To me otkrivao, mislim, mine nagazne. Ovo je Marina, vidite, u svibnju. Sad smo vidjeli jedan brod isto je potrebno. Jeste, ima dosta. Ovdje dečki. Jako. Nažalost, ima i braći. Ovo je prvi ovdje pođeno. Tako je. Nažalost, vidite kako ih imamo tu, evo. Tako da djeca vide, samo ima onaj trak, jel? Da, pioki. Da, ovo se isto stace projektira, ovo su tu ako smo došli dijeleri, naime, grhotine granata. Prema tome, u redu je. Djeco, nemojte stajati na kupu, djeco. A to su htjeli vas vidjeti da vide ministricu, volim. Posjetite da će biti vjerojatno još prilika. Hvala lijepa, ja da ako bude djeti da u Zagrebu će Biograd ipak biti prisutan. Hvala. Hoćemo onda minutu samo u centru. U centar. Pozor! Pozdrav! Na desno! Gospodine ministre, postrojbe 134. brigade Hrvatske vojske postrojene su za svečanost. Raportira časnik Žoni Maksan.
domovini. Svemogući i vječni Bože, ti si